Pozdrav, drugari. E, danas radimo naponski strujni generator. Ono što smo do sada naučili jeste da se naponski generator označava kružićem, s tim da se plusić stavlja na onu stranu gdje je veći potencijal i imamo naravno slovo E koje označava generator ili elektromotornu silu i njegova unutrašnja otpornost označava sa RG. RG i uvijek mu se vezuje redno. Bez obzira da li je ovdje ili ovdje ili ovdje, znači to je njegova unutrašnja otpornost RG. Da bi mi našli struju kroz ovo kolo ovdje, koristit ćemo Ohmov zakon, pa I je jednako E kroz RG. E, zašto je ovo bitno? Pa da bi mogli da ga pretvorimo u strujni generator. Ovo je naponski generator. Strujni generator je sličan naponskom, s tim da se njegova unutrašnja otpornost vezuje paralelno, pa će izgledati ovako. To je jako bitna stvar da zapamtite, da se strujni generatoru unutrašnja otpornost uvijek vezuje paralelno, a naponskom uvijek redno. Strujni generator ćemo označiti slovom S i strelicom koja nam pokazuje u kom smjeru teče struja i imamo unutrašnju otpornost RS. E sad, da bi ovaj strujni generator pretvorili u elektromotornu silu, u ovaj generator, koristit ćemo formulu traži se I, jel tako? Traži nam se elektromotorna sila I je jednako I S puta RS. Jedno važno pravilo, i ovo nam je naravno strujni generator, jedno važno pravilo jeste to da nam je ova otpornost unutrašnje RG i RS, bez obzira koliko puta mi to pretvarali, ona nam je uvijek ista, odnosno jednaka, jedna drugoj. E sad, ukoliko želimo naravno ovo kolo da pretvorimo u naponski, onda koristimo ovu formulu. Ukoliko želimo da ovaj naponski generator pretvorimo u strujni, onda ćemo koristiti ovu formulu i bit će I S kroz RG. To vam je bitno. Još jedna stvar je bitna. Da kada sabirate strujni generatore, oni najbolje da ih sabirate paralelno, jer tada ćete dobiti naravno veću vrijednost, a kada ih sabirate redno, tada neće biti velika struja. Kod naponskih generatora je obrnuto. Što je više njih vezano redno, veća vam je elektromotorna sila, odnosno napon. Ukoliko su vezani paralelno, smanjuje vam se elektromotorna sila. E sad, da bi radili to, na primjer, evo ovako, uzet ćemo jedan primjer. Primjer, želimo da imamo, evo imamo jedan naponski generator. Imamo jedan naponski generator. Imamo jedan strujni generator, evo ovdje. I sad, nama se traži, na primjer, evo najprosti primjer, nama se traži struja kroz ovaj otpornik R1, I1. Ovdje nam je RS, pošto smo rekli da se označava slovom RS, i ovdje nam je IS, uzeli smo smjer gore, imamo ovdje elektromotornu silu, i imamo unutrašnju otpornost. E sad, da bi mi našli ovu ovdje struju, pošto koristimo transformaciju naponskog i strujnog generatora, šta možemo da uradimo? Pa očigledno je da ukoliko bismo ovo pretvarali u naponski generator, nama bi opet on išao paralelno, pa mi ne bi dobili baš neku dobru vrijednost. Pa iz tog razloga je očigledno, naravno, da ćemo da ovaj pretvorimo naponski u strujni generator. Naponski u strujni generator smo rekli da se pretvara sa formulom IS je jednako I kroz RG. I rekli smo da je RG jednako RS. To je jako bitno da se zapamti. E sad, pošto ćemo mi sad uraditi ovu transformaciju, uzet ćemo vrijednost E, ovu vrijednost neku E, da kroz ovaj otpor. I sad naše kolo će izgledati na sljedeći način. Neće više biti naponski generator, nego će biti strujni generator i imat će neku unutrašnju otpornost. Precrtat ćemo ovaj drugi strujni generator i imat ćemo dva strujna generatora i naravno ovaj otpornik kroz koji se traži struja. RS i S. Imat ćemo, ovdje će nam biti RS1 i ovdje će nam biti IS1. E sad, pošto je nama ovdje plus gore, to znači da će naša strelica na strujnom generatoru biti okrenuta ka gore. Pa naše kolo ovdje izgleda ovako. E sad, pošto mi imamo paralelnu vezu, ukupan strujni generator, jedan strujni generator kovalentan koji ćemo da dobijemo, ISE, će biti jednako IS1, pošto su oba imaju isti smjer. Gore, sabraćemo IS1 plus IS. I imamo ove otpornosti. RE bit će, pošto je u pitanju paralelna veza, jer imate, vidite, da vam se grana, sada će biti
RS1 puta RS kroz RS1 plus RS. Kada to riješite, vaše kolo će sada izgledati ovako. I naravno, naše kolo je sada mnogo prostije. Ovo će nam biti RE i ovo će biti i SE, zadržava naravno smjer gore. Bitno pravilo jeste da ukoliko imate više ovih generatora, vi njih sabirate osim mijenjaju predznak ako je okrenuta strelica u suprotnom smjeru. I naravno zadržava predznak najveće vrijednosti u kolu koji imate. Pošto naše kolo sad izgleda mnogo prostije, nama i dalje traži se struja ovdje i R1, mi ćemo sad ponovo ovaj struni generator da vratimo naponski. Naravno koristit ćemo opet formulu, traži nam se E pa je E jednako i, pardon, E jednako i SE puta RE. S tim rekli smo da će RE biti jednako RG. I sada naše kolo neće više izgledati ovako, nego izgleda na sljedeći način. Ovdje nam je R1, ovdje nam je E i ovdje nam je RG. I imate ovdje, pošto nam je strelica ka gore okrenuta, plus će nam biti gore. I ovo je naše prosto kolo koje mi sad koristimo da izračunamo ovdje struju. Ima li prostije stvari od ove? Sad uzmete smjer struje. Smjer struje će biti jednak smjeru kazaljke na satu. Imate ovdje i struja će biti jednaka. Po ovom zakonu opet zbir elektromotornih sila, sad to je Kirchhoff pravilo, ali imate zbir, elektromotornu silu kroz zbir otpora u kolu koje imate, imat ćete Rg plus R1 i to vam je čitava priča. E sad, vidite, mi smo imali jedno malo kao djelimično komplikovano kolo, izvršili smo transformaciju, pretvorili smo prvo naponski u strujni, imali smo dva strujna, riješili smo pomoću ovih formula, koje mislim da vam nisu komplikovane, dobili smo jedan strujni generator i njegovu otpornost. Unutrašnju rekli smo da je pravilo da je isto. Dobijemo naponski generator, dobijemo mnogo prostije kolo i sad je najjednostavnije dobiti tu struju. Eto, toliko. Hvala za pažnju.